U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braće i sestre, draga djeco, današnja evanđelska priča o talentima je priča o svima nama, od prvog čovjeka Adama i Eve do onog posljednjeg dok vaj Hristos ne dođe. Čovjek ostavi darove svojim slugama, a sluge smo mi, a taj čovjek je Bogočovjek, Isus Hristos, koji odlazeći na put, vaznijevši se na nebo, ostavi nekome 5 talenata, nekome 2 talenta, nekome 1 talenat. Talenat je u vrijeme dok je pisano sveto evanđelje označavalo veliku svotu novca, 500 zlatnih dukata, pa evanđelska priča i evanđelist nam pokazuje da je to veliko materijalno blago, u stvari jedno veliko duhovno blago koje nam Bog daje na svetom krštenju, primivši svetu tajnu krštenje i miropomazanje. Nekome je Bog dao da lijepo govori, nekome je Bog dao da stvara, da zida, da teše. Različite darove je Bog dao ljudima, ali je svakome od nas dao jednak dar, da volimo jedni druge, da volimo Boga. Jer onaj kome se dalo više, od njega će se više i tražiti. Ali smisao današnje evanđelske priče je da ne tražimo jednakost, jer nas je Bog stvorio nejednaki. Ni prsti na ruci nisu jednaki. Nekome je Bog dao ove darove, nekome je dao one darove, ali svima je dao dar da se volimo međusobno. I dao nam je dar pričešća, gdje onaj patrijarh i onaj posljednji ubožjak primaju istoga Hrista. To je ta jednakost kojom treba da težimo. I ne treba da gledamo i da budemo zavidni ako je Bog nekome dao veće darove. I onaj sluga kome je Bog dao 5 talenata, on je radio to, dijelio drugima, činio dobra djela i umnožio je. Sveti Serafin Sarovski je govorio, stecite duh smirenja i 1000 ljudi će se oko vas spasti. Nije li blaženog spomena patrijarh Pavle potvrda tih riječi, da ako steknemo duh smirenja, 1000 ljudi se oko patrijarha Pavla spašavalo. Onome sluzi kome je Bog dao 2 talenta, on je također, Bog mu je manje dao, ali on je također želio da sa tim talentima, sa tim darovima posluži Bogu i posluži bližnjemu. I njemu će Bog reći, dođi dobri slugo, nad malim si mi bio vjeran, uđi u radost Gospoda svoga. A onaj zli lijeni sluga koji je mislio da nije Božji ovaj svijet, da nije Božja ona kuća koju mu je Bog dao, imanje, djeca, porodica, sve što nam je Bog dao, sve što imamo od Gospoda nam je. Zato moramo da znamo da treba da te darove koje smo primili od Boga, da ih umnožavamo. Ali taj zli lijeni sluga, kako ga naziva Bog, on je sve to zakopao u zemlju. Kao kad imamo neki dar od Boga, a bivamo lijeni. Sjećam se svoje babe Milice koja nam je pričala kako između 2 svjetska rata, u vrijeme gladnih godina, kako su započinjali da grade kuću i kako su uvijek imali geslo pregaocu Bog daje mahove. I zaista Bog neće pomoći lijenome, nego onome koji krene u ime Gospodnje, onome koji ima viziju, onome koji ima vjeru, Bog će nišćega dati da završi tu kuću materijalnu, ali onu kuću koju gradimo dobrim djelima na nebesima. Neka bi nam Bog molitvama svetog Antima, svetog Joanikija, dao da se nikada ne obaziremo oko sebe, da neko ima više, da neko ima manje, nego da ljubimo jedni druge i da otkupljujemo i da odužujemo teški dug čovjeka koji smo primili Adamovim grijekom, ali nas je Bog pozvao u Carstvo nebesko da vidimo krasote i ljepote kakvo oko ne vidi, uho ne ču i na misao čovjeku ne dođe. To je Bog ugotovio onima koji se udostoje raja. Neka je srećan i Bogom blagosloven praznik svima vama. Amin. Bože daj.